Hvaljen Isus ti Marija u svima okupljenima ovdje. Drago mi je da smo se okupili u ovom broju i drago mi je da u ime Križevačke eparhije mogu izreći par riječi svima vama koji ste okupljeni u ovom međunarodnom projektu Ekonomija zajedništva i što ste organizirali ovo današnje umrežavanje, da se zajedničkim snagama potrudimo da u ovom današnjem svijetu radimo na pravednijem sustavu i za ljude, za okoliš i da u krajnjem slučaju se osnaže sve naše lokalne zajednice, ponajprije mislim na ovo tu u kojoj mi jesmo Križevačku okolinu, jer ipak kao Križevačka eparhija gdje nam je sjedište naše biskupije i sve, moramo tu nekako biti najizraženiji jedan od, po meni, glasova koji se moraju čuti u svemu tome. Zato mi je drago da i ova naslovna tema koja je dodijeljena ovom našem skupu, da ti napadi na prirodu, ljude, ponašanje koje nam svima šteti, da je inspirirano sadržajem najnovije apostolske pobornice Pape Franje Laudato Deo, jer odlično zapravo odgovara onome što se trenutačno događa u nas. Svijet je u ratu. Vidimo da se sukobi vode na te strane, pa ja bih rekao čak i pred našim pragom, jer Ukrajina nam je samo 2 zemlje daleko, a Ukrajina je ono što se zvalo žitnica Europe. I rat koji se tamo dešava, osim što neizbježno uništava ljude, što se gube generacije ljudi, također se uništava ono što je moglo hraniti ne samo cijelu Europu, nego zapravo moglo hraniti cijeli svijet. Jer polja zelena koja su tamo davala žito su nažalost uništena, a i sami znamo i nakon rata koji smo mi ovdje prošli da dugo vremena treba da se zemlja ponovo očisti, prilagodi i da se može ponovo uzgajati, raditi i davati hrana ljudima. Zato je to sve što se događa i samo područje Gaze, evo, koje je sad trenutačno najaktualnije, gdje se vodi bitka i vjerujem i oko vode, oko svega, jer je to pustinski kraj. Sve to utječe na ekonomiju, utječe na naše društveno stanje, na naš ekološki sustav i svaka ta bitka, svaki metak, sve što se dešava, uništava. A da ne spominjem u krajnjem slučaju da uništava ono što bi nama i trebalo biti nekako najbitnije, te međuljudske odnose, da narušava i da se nestaje ta neka ekonomija zajedništva zbog toga jer brate na brata potegnu oružje. Zato mi se sviđa kako sam našao na uvodnoj stranici događaja gdje kaže, malo parafraziram, da se lome lanci povjerenja i uništavaju se generacije koje dolaze. I to je nažalost istina svim ovim događajima oko nas. Uništavamo ljudske odnose za vijeke vekova, nažalost uništavamo i zemlju za ove generacije koje dolaze iza nas. I mislim da se moramo pitati što zapravo stavljamo onima koji dolaze iza nas. I da nam to mora biti stvarno jedna od misli vodilja. Zato bi, evo, osvrnuo se na samu encikliku Pape Franje, odnosno na njegovu pobudnicu, koja započinje rečima hvalite Boga u svim njegovim stvorenjima. Znači da moramo biti svjesni da svaki naš dodir sa svim stvorenjima Božjim koje je stvorio, Papa Franjo kaže, pa čak i od onih vrapčića koji imaju u Bibliji svoju cijenu, koji se spominju u Lukom evanđelju, procijenjeni su na 2 denara, opet Bog i o njima razmišlja i ima njih i zna njihovu sudbinu što će se s njima desiti, nije ih napustio. Pa onda u Matejevom evanđelju govori da u polju stoje ljiljani u svoj njihovoj raskoši i opet nisu tako raskošni i nikad neće biti jedan čovjek, pa ni sam kralj Salomon koji je bio poznat po svojoj raskoši, neće biti toliko lijepo ukrašen kao što je taj ljiljan u polju. Papa Franjo se na to odmah u prvoj točci poziva jer mora nas svrnuti pozornost na ono što je oko nas. Upravo to, hvalite Boga svim njegovim stvorenjima. Taj mali ljiljan u polju je oko nas, a nažalost čovjek će ga danas lako pregaziti. Ti mali vrapčići na grani nam stoje i pjevaju, neko će ih pogoditi kamenom jer nemamo razumijevanja za ta stvorenja koja su oko nas. I zato je Papa Franjo se osvrnuo ponovo i odlučio ponovo napisati ovu pobudnicu, jer nažalost uočio je tam da se u proteklih 8 godina od Laudato Si nije dogodilo neki veliki pomak. Pa čak on piše, nije se dogodio ni mali pomak. Jer nažalost i dalje se susrećemo sa mnoštvom ljudi koji niječu sve promjene koje se dešavaju oko nas i koji govore da to nažalost su samo falsificirani podaci koji neki jednostavno kvazi znanstvenici donose. I Papa Franjo se zbog toga osjetio pozvanim da mora ponovo prozboriti i da mora reći šta se zapravo dešava. Kaže Papa da shvaća da u tom vremenu nismo kao društvo dovoljno napravili po pitanju očuvanja okoliša i osjećam ponovu potrebu progovoriti o ovoj temi. Gledajući posljednjih 8 godina vidimo kako se klima mijenja, kako temperature divljaju, tope se ledenjaci i podižu svjetske razine mora.
I Papa Franjo samo te događaje koje je povezao dalje uspoređuje s tim da nažalost naša braća ljudi će za kojih par godina ostati bez svojih prostora za život. Jer dizanjem razine mora će nestati životnog prostora za ljude. Čak da Papa kaže ignoriramo sve, da se okrenemo samo bratu čovjeku, imamo probleme. A kamoli onda s tim što kad čovjek nestane, kad nestane zemlje, da izgubit ćemo i stvorenja koja žive tamo, i biljke, floru, faunu, nažalost sve će stradati i Papu Franju to jako brine. On zato se nadovezuje na sve to i donosi sad puno podataka koje nisam sada vadio, to svakako preporučam da se enciklika uzme i pročita, jer Papa Franjo točno u postocima govori koliko se primjećuje topljenje ledenjaka, koliko se podigla razina mora, koliko su se temperature. Stvarno se potrudio da ovom pobudnicom donese konkretne znanstvene podatke kojima ukazuje šta se zapravo dešava u svijetu. Da možemo biti oni koji ćemo stvarno sa par komada listića papira moći doći i reći evo vam konkretan dokaz šta se stvarno dešava u svijetu oko nas. I zbog toga Papa Franjo kaže, i što mi se jako svidjelo, te njegova misao, kaže, vidimo da se dešavaju promjene. I mnogi tvrde da su se te promjene i prije dešavale u zemlji, da se dešavale te eonske promjene između toplih i hladnih razdoblja. Ali istovremeno kaže da moramo zastati i provjeriti kod svakog čovjeka i da možemo vidjeti da za vrijeme života jednog čovjeka se uočavaju te promjene. Kaže da to jednostavno nije normalno. Jer ti znanstvenici koji pričaju da je to normalna stvar, da se dešavaju to globalna zatapljenja pa globalna zahlađenja, to se dešavalo godinama, stoljećima, tisućljećima, a mi sada za vrijeme jednog prosječnog života od 80 godina vidimo enormne promjene u temperaturama, u topljenju ledenjaka, podizanju razini mora i u samom vremenu oko nas. Čisto evo ja ću jedan primjer koji mi ovdje vidimo u Križačkoj parki, ima voćnjak ovdje dole ispod nas. Nažalost, voćke ne uspijevaju zbog ovog vremena koje se promijenilo. Naše voćke su prilagođene da zima traje do svojeg određenog vremena, da bi tamo u svibnju trebalo biti lijepo vrijeme, voćke krenu cvjetati, krene plodovi. Nažalost, u to vrijeme dođe mraz, što je i meni kao neko koji ima 30 godina nezamislivo prije 20 godina kao djetetu da se tako dešavalo. Ili da nam Uskrs bude bijeli od snijega, da moramo ići, nažalost, i tu malo mijenjati pjesme oko Božića, bijelog i svega ostaloga. Sve su to očigledne promjene, čak i u mojem životnom razdoblju, koje je vrlo kratko, da se nešto čudno događa oko nas. I zbog toga Papa Franjo govori da to jednostavno moramo se svrnuti, jer moramo ući u dubinu te problematike, promatrajući kroz razne aspekte života. Uzeti svoj život i vidjeti šta se u našem životu dešava i primjećujemo li te promjene na svojoj koži. Zato jer, kao što sam rekao, nije se učinilo još ništa, ili čak Papa u jednom momentu kaže, možda se učinilo još i gore. Jer nikako nismo shvatili da smo došli do kraja zaliha nekih stvari, poput litija i ostaloga što se danas dosta promovira za gradnju baterija, kaže to su sve potrošljivi sustavi. Moramo tražiti nešto poput i nafte i svega ostaloga što ide svojim kraju, a mi još uvijek nemamo rješenje kako izbjeći, kako pomoći okoliš oko nas. Mi samo crpimo zemlju, a ništa toj zemlji ne vraćamo nazad. I zato mi je drago da i ovaj će biti danas ponuđen i taj neslužbeni prijevod na hrvatske ove pobudnice, da možemo svi zajedno konkretno uzeti i da možemo točku po točku i čitajući podatak po podatak, postotak po postotak, vidjeti kako nas Papa zapravo potiče da živimo bolje svoj život. Jer uvijek ide nekako, uvijek se referira na to, strah ga je da se u tih 8 godina nije ništa desilo. I bila je ona apostolska sinoda koja se desila u Amazoniji, koja je nažalost isto bila potaknuta time što se dešavaju nenormalne ekonomske i ekološke promjene na području Amazonije, gdje se uništavaju šume, gdje se ljudi masovno iseljavaju, gdje se tjeraju svojih domova zbog nekog globalnog pokreta koji ne radi na dobro čovjeku niti zemlji, nego čini to da loši, da uništava što se naziva Amazoniju naša pluća, uništavaju se naša pluća. I čim to gubimo, jednostavno potpisujemo sami sebi smrtnu presudu, jer uništavajući zemlju uništavamo sami sebe. I Papa Franjo još u svojoj enciklici poziva i nudi konkretna rješenja kako bi mogli to napraviti. Ali naravno, ja se na kraju samo moram pitati i s crkvene strane gdje je crkva u svemu tome. I što mi kao crkva možemo napraviti i što možemo pokrenuti, kakve projekte, kako možemo pomoći i da se naš glas čuje, kao ipak i danas jednog od čimbenika čiji se glas u društvu još uvijek čuje, kako potaknuti ljude na promjenu koja se dešava.
I zato je jako bitno i mogu reći evo i primjer naše eparhije, naše biskupije Križevačke, da imamo većinom župne domove koji imaju dosta zemlje oko sebe. Mi ovdje u Križevcima također imamo zemlju. I smatramo i mogu reći u ime biskupa da je bitno da se ta zemlja održava, da budemo dobri gospodari naših zemlja, naših šuma, da sami pokušamo proizvoditi bar onako koliko imamo vremena, mogućnosti, bar za sebe. Da na taj način potaknemo ekologiju, a kad vide i naš primjer, drugi ljudi, nadamo se da ćete povećati. Jer možemo puno pričati, ali ponajprije evo, moramo krenuti svojim primjerom nešto raditi na toj zemlji, pa da se i drugi onda povedu za nama. Evo i to je ukratko 72 točke papine pobudnice, koje su onako kratke i slatke i stvarno preporučam da ih uzmete, pročitate. Ja sam onako glavne teme dotakao, nisam išao u neke dubine sada, pretjerano se do toga. Evo, ako imate neko pitanje, nešto slobodno. I hvala vam na slušanju.